Idemo nastavak rasprave. Prvi za riječ u nastavku sjednice javio se poštovani zastupnik Nedžad Hodžić, Klub nacionalnih manjina. Izvolite poštovani zastupniče. Jesam. Jer smatramo da je prošlo jako malo vremena od formiranja Vlade pa do današnjeg dana kada trebamo prosuđivati ili ne prosuđivati o dijelu pojedinih ministara, ali i Vlade u cjelini. Dakle, Klub zastupnika nacionalnih manjina će podržati ministra Željka Jovanovića i poduprijeti njegov ostanak u Vladi Republike Hrvatske. Smatramo da je prerano za donošenje suda o tome da li ova Vlada pa i ministar Jovanović rade svoj posao dobro. Razlozi zbog kojih je zatraženo iskazivanje nepovjerenja ministru Jovanoviću uglavnom se svodi na način njegove verbalne komunikacije i izražavanja, a vrlo malo se ustvari govori i niti se ne može govoriti o rezultatima jer je naprosto prošlo malo vremena od izglasavanja povjerenja ovoj Vladi. Sigurno je da bi svi mi, pa i ministar Jovanović, vrlo često trebali izbrojati do 10 prije nego što nešto kažemo. Isto tako je činjenica da svi mi, a ja vjerujem i ministar Jovanović, vrlo često požalimo nakon izrečenog. Ali isto tako činjenica da je stanje u hrvatskom društvu takvo da nemamo vremena, ja bih rekao, brojati niti do 2, nego je vrijeme da počnemo efikasno djelovati i to je prije svega zadatak ove Vlade i zadatak naravno i ministra Jovanovića kao resornog ministra. Mi smatramo da ćemo tek možda za otprilike godinu dana svi skupa biti u prilici i da će proći dovoljno vremena da ocjenjujemo rad ove Vlade, a da je to do tad naprosto prerano govoriti jer problemi u društvu su takvi da će trebati sigurno dosta i vremena i ozbiljnog rada da se te stvari u društvu poprave. Također u ovom trenutku nije važno ni tko je odgovoran za ovako loše stanje u društvu, dakle izvođenje zaključka ili svaljivanje krivice na bilo koga naprosto nije plodonosno. Bitno je da svi skupa, a Vlada koju smo izabrali prije svega povuče vrlo ozbiljne i odgovorne poteze i stoga mi pozivamo sve vas da u ovu Vladu, da kažem, još vjerujemo, da ju ukažemo povjerenje i sačekamo i nadam se dočekamo dobre rezultate ove Vlade. Ukoliko ova Vlada napravi dobre rezultate, to će biti rezultati dobri za kompletno hrvatsko društvo, a ako napravi loše, neuspjeh će biti samo njihov. Hvala. Hvala.